Nabava 11 autobusa koji su trebali bitno obogatiti Libertasov vozni park, prema svemu sudeći, vraća se na sami početak. Poljska tvrtka Solaris Bus & Coach nije ispunila sve ugovorne obveze, to jest nije u autobuse ugradila sekundarni retarder, stoga se tvrtka Libertas naplatila iz garancije koji su iz Solarisa bili obvezni dati. Novci su na računu Libertasa, tako je. Libertas je uspio naplatiti ovo bankovno jamstvo iz razloga što nije ispunjena ugovorna obaveza, odnosno nisu isporučeni autobusi onakvi kakvi su bili precizirani natječajnom dokumentacijom. Podsjetimo, autobusi su u Dubrovnik stigli krajem svibnja, prilikom pregleda utvrđeno je kako ne ispunjavaju sve tehničke uvjete, zbog čega je vodstvo Libertasa odbilo primiti autobuse. Drugi pokušaj isporuke dogodio se u drugoj polovici lipnja, kada je utvrđeno kako greška u zadanom roku od 21 dana nije ispravljena. Pod jedan pokreće se postupak kaznene prijave za pokušaj prevare protiv odgovornih osoba tvrtke Solaris Bus & Coach. Pod dva, raskida se ugovor za isporuku autobusa. I pod tri, odmah se podnosi zahtjev prema Središnjoj agenciji za ugovaranje i financiranje europskih fondova za pokretanje postupka nove javne nabave za dobivanje autobusa financiranih iz europskih fondova. Podsjetimo, dubrovačka politička oporba u javnosti je često isticala kako su iz Libertasa znali kako će i Solarise isporučiti neispravne autobuse, zbog čega su prizivali ostavku direktora Ante Vojvodića. Dubrovački HNS je još u 11. mjesecu održao presicu i zatražio neopozivu ostavku gospodina Vojvodića. Znači, postojala je već priča po kuloarima da autobusi ne zadovoljavaju tehničke preduvjete, tako i ova priča sa sekundarnim retarderima. Ima još nešto jako zanimljivo i sumnjivo, rekla bih, a to je da je naš gradonačelnik prije par dana za jedan lokalni medij dao vrlo indikativnu izjavu da će se autobusi zvati Libertasovima tek kad se pregledaju tehničke karakteristike. Iz grada Dubrovnika ipak su zadovoljni jer su, kažu, Libertasa čuvali od moguće financijske štete. Glasnogovornica ističe kako se nadaju kako će u budućnosti imati više sreće s nabavom novih vozila. Od autobusa se nije odustalo, ide se ponovno u postupak i evo očekujemo da ćemo vrlo skoro dobiti i pozitivnu povratnu informaciju. Postupak nabave ovih autobusa od samog je početka tekao otežano jer po raspisivanju i odabiru tvrtke Auto Hrvatska žalbu je uložio Solaris, a po odabiru Solarisa žalila se Auto Hrvatska, no ta žalba nije uvažena. Još prošlog mjeseca na konferenciji za medije i gradonačelnik i direktor Libertasa kazali su kako ne očekuju pravne probleme u ovom slučaju, a iz gradske uprave i danas su nam potvrdili isto. Pa mislim da u ovom trenutku apsolutno nema baze ni temelja za tako nešto. Jednostavno nisu ispoštovani uvjeti ugovora i tu je grad Dubrovnik i Libertas apsolutno imaju pravo i vidi se da sve i ovi postupci koji su do sad provedeni od strane Libertasa i grada i evo naplatom ove garancije su potvrđeni jer ona ne bi mogla ni biti naplaćena da nepravilnosti nisu ustanovljene. Javni gradski prijevoznik i dalje ima nešto drugačiji vozni red s manje linija nego inače tijekom ljetnih mjeseci, stoga se postavlja pitanje jesu li novi autobusi uistinu neophodni. Pa ipak treba spomenuti kako je situacija drugačija jer je riječ o sredstvima Europske unije, a koja su namijenjena za kupnju autobusa pa se onda zato moraju i potrošiti.